Obećanjima nema kraja. Koje kakvi poltroni obećavaju kule i gradove, a vi uporno i uporno na to nasjedate. Umjesto borbe za svoj interes, za svoje bolje sutra, za bolje sutra svoje djece, cijeli život nam se svodi samo na našu borbu za njihov interes. Dragi moji, dokada ćemo promatrati kako nam mladi ljudi odlaze trbuhom za kruhom, kao u neka stara vremena? Samo jedna jako bitna razlika je što se ovi današnji neće vratiti nikada. Dokada ćemo promatrati ljude koji već mjesecima nemaju ni tu mizernu socijalnu pomoć? Dokada ćemo promatrati naše umirovljenike koji su konačno dočekali da mogu zasluženo uživati u svom radu, a ne mogu ni preživjeti? Zar to nije žalostno? Dokada ćemo promatrati naše branitelje sa kojima se nateže tko god stigne i zlorabi u neke svoje privatne svrhe? Ma dokada ćemo promatrati ovu bijedu i siromaštvo koja sve dublje zalazi u društvo? Najveći problem naših ljudi je što ne mogu shvatiti u kakvoj se situaciji nalaze. Što ne mogu doći svijesti, dići se i reći već jednom, dosta! Dosta je više ovakvog stanja. Idemo se ujediniti i pokušati promijeniti nešto. Nema napretka dok ne zasučemo rukave i ne počnemo uboriti u red u svojoj kući prvenstveno, pa onda u užoj, pa i u široj zajednici. Kad se sjeme zasije, tko nam garantira da neće doći nevrijeme i sve uništiti? Ma nitko. Sve što imamo je vjera u uspjeh. U uspjeh toga sjemena. Samo vjera i ništa drugo. Ne prestajte da vjerujete nikad u životu, a vjerujte svjesno i razumno, a ne naivno. Odlučite šta želite i krenite za tim svim silama. Svaki dan koji propustite je jedan dan koji nećete dobiti natrag. Sad je već vrijeme da počnete s radom. Svaki put napretka je težak. Udaraju te sa svih strana, a ti hodiš ka cilju. Nije bitno koliko te jako udaraju, nego koliko ti možeš udarce podnijeti. Samo tako se dolazi do pobjede. To je upravo odgovor svima onima koji su mi postavljali upite zašto si s njim, sa Budimirom. Čovjekom iza kojeg ostaju djela, a ne riječi. Čovjek koji je bio doslovno natovaren, pokleknuo pred teretom, ali samo na trenutak. Ustao se, izbacio teret za sebe. A vjerujte mi, to može uraditi samo snažna osoba. Za takvu osobu ne tražimo da nas povede i odmakne od ovih napasnika. Eto, to su moji razlozi zašto sam iz njega. A koji su vaši zašto niste? Vidite i sami koliko se novca potroši u ovim predizbornim obećanjima. Samo da se ne izgubi stolica. Novca moje, vaše. Kad bi rekao da nismo i mi potrošili, slagao bi vas. Ali naravno daleko manje od njih. Potrošili smo, ali skroz suprotnih razloga nego oni. Mi niti štitimo stolice, a niti se borimo za njih. Mi stvaramo priliku, pravi trenutak. Pravi trenutak se ne čeka. On se stvara i vjerujte mi, stvoren je. Koalicija Zajedno za promjene stvorila je pravi trenutak da se uradi velika stvar. Pravi trenutak da se kaže dosta ovoj samovlasti i konačno krene nekim normalnim životom. Imate životnu priliku koja ništa ne znači ako je ne iskoristite, a utjecat će vam možda i na cijeli život. Čovječe, došao si na svijet. Svijet na kojem si samo jedna jedinka od toliko je masi.
Ali ako nećemo krenuti od tebe kao osobe, čovjeka, jedinke, koji želi nešto pokušati učiniti sa svojim životom, onda nema napretka ni cijelom društvu. Zato trzi se i učini konačno već nešto sa svojim životom. Nemoj biti samo kukavica koja će sve to njemo promatrati. Čovječe, bitan si i nemoj to nikad zaboraviti. Ali također, snaga nije u čovjeku kao jedinci, niti u grupi ljudi, nego u svim ljudima, u tebi i u meni. Imamo pravo častiti prošlost, imamo pravo stvarati budućnost, imamo i pravo mijenjati sadašnjost. Borimo se za slobodan svijet, za sretnu budućnost našoj djeci, za uklanjanje poklepe, mržnje, netolerancije. Borimo se za bolji svijet koji će dovesti do radosti svih ljudi. Borimo se putem koalicije Zajedno za promjene te budućeg hrvatskog člana predsjedništva generala Živka Budimira, jer zajedno smo jači, zajedno možemo sve, zajedno za promjene.